Pa Bjelorusija je popustila. Ali ako misliš da je ovo gotovo, vjeruj mi, nije. Zapravo ne, nemoj mi vjerovati. Dopusti mi da objasnim. Na što mislim naravno jest ultimatum Zelenskog Bjelorusiji od prošlog tjedna. Prestanite pomagati Rusiji u njezinim napadima dronovima na Ukrajinu, ili ćemo vas fizički spriječiti da pomažete. Predsjednik Ukrajine bio je dovoljno ljubazan da ponudi 7 dana za odgovor. Možda potpuno zbunjen, što to nije bio rok od 2 tjedna. Lukašenko je bio još ljubazniji i odgovorio je za samo 3 dana, iako smo za situaciju saznali tek jučer. Sustavi koje je Rusija koristila sada su isključeni, iako to jesu li stvarno isključeni ili samo privremeno, može produžiti dramu. I zato, ono što danas želim učiniti je obraditi još neke detalje o tome što se događalo prije toga. Objasniti taktičku promjenu koju je Rusija napravila u posljednjih nekoliko dana i raspraviti zašto. Očigledno smanjenje napada koje je Ukrajina uživala tih dana neće biti dugoročni učinak bjeloruskog popuštanja. Zatim ću prijeći na to kako će ruska usklađenost ovisiti o tome što Ukrajina sljedeće učini i zašto još uvijek nismo izašli iz opasnosti kada je riječ o aktivnim neprijateljstvima između Ukrajine i Bjelorusije. Ali dopustite mi da započnem s velikom promjenom. Evo kakva je bila tipična ruska strategija prije nekoliko tjedana. Rusija upravlja s najmanje 5 standardnih zračnih luka istočno od Bjelorusije, iz kojih redovito lansira Shahed dronove. Ti dronovi zatim prate granicu između Ukrajine i Bjelorusije i radi zaštite od ukrajinske obrane i zbog signala za navođenje. Zatim naglo skreću u lijevo i kreću prema svojim krajnjim ciljevima. Dopustite mi da iznesem nekoliko općih brojki kako bih vam dao predodžbu o razmjerima ukupnog problema, uz napomenu da nemamo javno dostupne podatke o konkretnom problemu o kojem govorimo. Godine 2025. Rusija je lansirala oko 55.000 dronova tipa Shahed na Ukrajinu, od čega je otprilike 32.000 bilo stvarnih udarnih dronova, a ne mamaca. U nedostatku godišnjih ukupnih podataka, posebno za Kijev, mogu vam reći da je najintenzivniji dan u godini zabilježio između 300 i 500 dronova usmjerenih na grad. Ali imajte na umu da u ovom slučaju dronovi mogu napadati iz više smjerova, a Rusija također napada i druge gradove osim Kijeva. Zato je vrlo teško precizno odrediti s koliko dronova Bjelorusija pomaže, pa je najbolje taj problem opisati općenitije. Prema vlastitim podacima Bjelorusije, tijekom godine zabilježeno je 1400 povreda zračnog prostora, a 520 dronova srušilo se unutar bjeloruskih granica. Međutim, ove bih statistike smatrao donjom granicom stvarnih brojeva. Veći brojevi čine da vlada izgleda slabo i nesposobno regulirati vlastiti zračni prostor. Stoga postoji poticaj da se stvarni razmjer problema prikazuje manjim nego što jest. Što se tiče nekih taktičkih detalja, Rusija je postavila repetitore na standardne tornjeve mobilne mreže unutar Bjelorusije. To su zapravo komunikacijski uređaji koji osiguravaju da ruski šahedi idu u pravom smjeru. Oni također mogu pomoći dronovima da se oporave od ukrajinskog ometanja ako do toga dođe. Pa velika vijest od jučer je da ti repetitori više nisu radili. Sada, što to točno znači, nije jasno. Moguće je da je Rusija jednostavno isključila prekidač i da više ne emitiraju. Također je moguće da ih je Rusija demontirala ili je u procesu demontiranja. U svakom slučaju, kratkoročni učinak je jasan. Nije bilo masovnih napada Shahed dronovima duž granice posljednjih dana. Ako nagađamo što se događalo iza kulisa, Bjelorusija je shvatila sve veću prijetnju ukrajinskih dronova srednjeg dometa i zaključila da je vjerojatnost vojne akcije protiv Bjelorusije previsoka. Zanimljivo je ovdje što je Lukašenko očito uspio uvjeriti Putina da pristane na to. Prije nekoliko dana nije bilo jasno hoće li Kremlj prisiliti svog partnera i savezne države da natjera Ukrajinu da pređe s riječi na djela ili zašuti. Jedno tumačenje ovdje je da Rusija jednostavno nema pregovaračku moć u odnosu na Bjelorusiju da nametne svoju željenu politiku. Također je moguće da je Kremlj zabrinut za stabilnost vlade u Minsku, te da bilo kakva dodatna nestabilnost koju bi ukrajinski napadi mogli izazvati nije bila u interesu nijedne strane savezne države. Svakako će postojati skepticizam da Bjelorusija i Rusija namjeravaju dugoročno nastaviti poštivati dogovor. To je doista tumačenje bjeloruske oporbe, koja je istovremeno objavljivala izvješće da Lukašenko priprema ulazak u rat. Da budemo jasni, to vrlo dobro može biti slučaj. Iako, koliko god to vrijedilo, Kremlj poriče da postoji ikakav pritisak na Bjelorusiju da sudjeluje.
Ali moramo biti oprezni ovdje, jer oporba ima poticaj da vladu prikaže potpuno nerazumnom, umjesto samo uglavnom nerazumnom. Sve što sam izvještaj pokazuje jest da je Bjelorusija povećala izdvajanje za obranu i novačenje vojnika, što nisu iznenađujuće mjere kada imate veliki rat na svojoj granici, a Ukrajina je ne tako davno pokazala da ima sposobnost napasti Kursk. Ovdje nema ničega što je neposredno, kao što je Bidenova administracija oglašavala uzbunu prije nego što je invazija započela. Dakle, opet, ovo ostaje mogući razlog za zabrinutost, ali izvještaj nije nešto što bi trebalo bitno utjecati na vaše mišljenje. Vratimo se repetitorima. Malo prije sam spomenuo da nagli pad napada dronovima kroz taj sjeverni koridor neće potrajati. Dopustite mi da objasnim što mislim u grubim crtama. Pretpostavimo da su ponavljači jednostavno isključeni. Pa neposredni učinak za sada jest da je sjeverna napadna ruta upravo postala znatno teža za Rusiju za navigaciju. U redu, ako razmislite o tome kako je Ukrajina trebala unaprijed rasporediti svoju obranu, cilj je izjednačiti ranjivost na svim frontama, kako Rusija ne bi iskoristila neku posebnu slabost. Dakle, ako zadržite ukrajinsku obranu nepromijenjenom i iznenada otežate jedan određeni pravac, odgovor Rusije na tu situaciju bit će jednostavno preusmjeravanje napada na drugo mjesto. To zauzvrat čini sve ukrajinske obrambene položaje na sjeveru nevažnima. Ne u smislu da su uništeni, već u smislu da se na kraju ne koriste. Neke od tih obrana stoga treba preusmjeriti na druge pravce napada kako bi se sve ponovno izjednačilo. Dakle, dugoročni osnovni učinak ravnoteže je da Ukrajina osjeti olakšanje i na svim drugim mjestima, a da Kijev osjeti istu razinu olakšanja kao i ta mjesta. Stoga, ako živite u Kijevu, dišite malo lakše, ali nemojte vjerovati da će odjednom sve biti lako. Ono što nedostaje u ovom razgovoru, kako u općim medijima, tako i u mom dosadašnjem izlaganju, jest kako će bjeloruska, odnosno ruska usklađenost ovisiti o tome što Ukrajina sljedeće učini. A to također ovisi o točnom statusu repetitora. Lakši slučaj je ako su repetitori demontirani. Tada će, pretpostavljam, Ukrajina također moći primijetiti ako Rusija pokuša ponovno izgraditi te repetitore. Ako je tako, Ukrajina ih može više-manje zanemariti prilikom razvijanja svoje nove obrambenog rasporeda. Samo treba ostati svjesna da bi mogle biti potrebne brze promjene ako obavještajni podaci otkriju da Rusija ponovno postavlja repetitore. Teži slučaj je ako je Bjelorusija doslovno okrenula prekidač da ih isključi. Tada, sljedeći put kada Rusija planira napad, u osnovi ima 3 opcije. Prva opcija, napasti negdje drugdje. Druga opcija, napasti sjevernu rutu bez repetitora. I treća opcija, napasti sjevernu rutu s uključenim repetitorima. Odvraćanje od treće opcije je to što će Rusija platiti određenu cijenu time što će uznemiriti Bjelorusiju ako to učini. Sada, moguće je da uznemiravanje Bjelorusije ne bi bilo vrijedno toga, bez obzira na raspodjelu ofenzive Ukrajine. Bolje je napasti sjevernom rutom bez repetitora ako je to smjer kojim Rusija želi ići. U tom slučaju dilema se vraća na standardni problem raspodjele obrane. Izračunavanje, je li to doista tako, nije jednostavan zadatak. Nitko od nas s ove strane magle rata nema dobar osjećaj za to. I siguran sam da je to trenutno tema rasprave unutar Ukrajine. Nasuprot tome, ako bi Rusija razmotrila napad na sjevernu rutu, tada Ukrajina intuitivno mora zadržati više zaštite na tom području u usporedbi sa prethodnim slučajem. Međutim, što je Rusiji skuplje naljutiti Bjelorusiju, to bi Ukrajina trebala ulagati manje napora u tu regiju. To je zato što Rusija smatra da su drugi ciljevi relativno privlačniji, zbog čega Ukrajina mora štititi ta područja. Gdje ćemo na kraju vidjeti napad i hoće li ponavljači na kraju ostati tihi, ovisi o tome je li sjeverno područje posebno ranjivo te noći. Očito je da je ovaj drugi slučaj gori za Ukrajinu, jer sada mora uzeti u obzir mogućnost da bi Rusija mogla upotrijebiti jače ofenzivne sposobnosti. I to nas dovodi do posljednje točke za danas. Drama s repetitorima još nije završila. Da budem jasan, ne govorim samo o tome kako bi Ukrajina mogla preraspodijeliti svoju obranu do te mjere da bi Rusija možda htjela ponovno uključiti repetitore, iako bi to doista izazvalo dodatnu dramu. Naime, problem je u tome što Ukrajina možda i dalje neće smatrati trenutnu situaciju prihvatljivom ako su repetitori doista isključeni, a ne uništeni. Imajte na umu da je početna izjava Zelenskog o toj temi bila prilično suzdržana, pa pretpostavljam da je to trenutno tema razgovora u prostoriju za strategiju. Isto vrijedi i za ljude iz obavještajnih službi.
Kako biste preduhitrili temu, razmislite o razlici u kvaliteti ishoda za Kijev kada zna da su repetitori nestali u odnosu na situaciju kada mora držati Rusiju poštenom i ne dopustiti joj da ih jednostavno ponovno uključi. Pa postoji još jedna opcija ovdje. Ukrajina bi mogla uskratiti Rusiji priliku da okrene prekidač, jednostavno uništavajući infrastrukturu povezanu s repetitorima. Cijena toga je što bi takav potez zahtijevao napad na bjeloruski teritorij, što izaziva zabrinutost da bi Lukašenko mogao odgovoriti tako što bi dodatno pojačao svoju podršku Rusiji. Možete vidjeti kako bi se to moglo prikazati. Bjelorusija je bila razumna strana, saslušala zabrinutost Ukrajine i uvjerila Moskvu da ih isključi. Ipak, Kijev je odlučio napasti svejedno. I primijetite da su napadi bili usmjereni na bjeloruske bazne stanice, koje su možda služile i kao civilna infrastruktura. Dakle, unatoč najboljim naporima Minska da ostane izvan rata, Kijev nije ostavio svom susjedu nikakvu drugu alternativu. Naravno, to je samo jedan smjer u kojem se ovo može razvijati. Prije samo nekoliko dana raspravljali smo o mogućnosti da je Lukašenko mnogo zabrinutiji zbog situacije i da se ne bi želio boriti ako bi Ukrajina ograničila svoje napade na vojne ciljeve. Sjetit ćete se da je Zelenski također prijetio napadima na bjeloruske rafinerije, nešto što smo za sada izgleda ostavili po strani. Ako je to slučaj, tada se kampanja prisile samo neznatno promijenila u odnosu na ono gdje smo bili prošlog tjedna. Ukrajina će vjerojatno ponovno zaprijetiti Bjelorusiji, ponavljajući da odašiljače treba ukloniti, a ne samo isključiti. Bjelorusija će tada morati donijeti sudbonosnu odluku. Jedina razlika je u tome što sada znamo da je Lukašenko bio spreman predložiti trenutnu situaciju kao kompromis. U slučaju da to već nije bilo sasvim jasno, cijeli ovaj rat je kaos i ne izgleda da će uskoro postati išta bolje. Dakle, koje su naše ključne poruke za danas? Bjelorusija je popustila i isključila repetitorske stanice koje usmjeravaju ruske dronove. Ljudi u Kijevu odmah su osjetili olakšanje od napada dronovima, iako će dugoročno učinak biti manje olakšanja za Kijev, a koristi će imati sva područja koja bi mogla biti napadnuta. Hoće li Bjelorusija i Rusija poštovati prešutni dogovor ovisi o tome kako će točno Ukrajina preusmjeriti svoju obranu, što je također predmet složenih proračuna za Ukrajinu. Ipak postoji alternativa. Ukrajina ipak napada repetitore. Ali hoće li se to dogoditi, bit će predmet još jedne runde pregovora. U međuvremenu, predmet još jedne runde pregovora. Zvuči kao nešto što bi se moglo pojaviti u svakom poglavlju jedne od ove dvije izvrsne knjige o početku rata. Provjerite opis videa za više informacija o njima. Ako ste uživali u današnjem videu, lajkajte, podijelite i pretplatite se. A vidimo se sutra. Čuvajte se.